Slušajte podcast Duhovna misao Hrvatskog radija svaki dan. Duhovna misao. Urednica je Blaženka Jančić. Mir i dobro, poštovani slušatelji, govori đakon Livio Marijan. Svakoga dana u crkvama se čitaju određeni odlomci Svetoga pisma, Biblije, koji su raspoređeni prema danima, blagdanima, svecima, tako da se tijekom jedne godine dobar dio Biblije u crkvi pročita. Kršćani vjeruju da kada se u crkvi riječ Božja čita, progovara sam Bog, on je prisutan u svojoj živoj riječi. U današnjem čitanju Evanđelja po Mateju, dakle od četvrtka 21. tjedna kroz godinu, Isus upozorava svoje učenike da budu pripravni jer ne znaju ni dana ni časa kada će ih zateći Božji sud, bilo da će doći sudnji dan, bilo susret s Bogom kada čovjek umre. Doista nitko ne zna kad će se susresti s Bogom, kad će ga Bog pozvati. I tako Isus govori da bdijemo i budemo pripravni, jer u čas kad i ne mislite, sin čovječi dolazi. Pa kaže, tko li je onaj vjerni i razumni sluga što ga gospodar postavi nad svojim ukućanima da im izda hranu u pravo vrijeme? Blago onome sluzi što ga gospodar kada dođe nađe da tako i radi. Zaista kažem vam, postavit će ga nad svim imanjem svojim. No rekne li taj zli sluga u svom srcu, okasnit će gospodar moj, pa stane tući sudrugove, jesti i piti s pijanicama, doći će gospodar toga sluge u dan u koji mu se ne nada i u čas u koji i ne sluti, a rasjeći će ga i dodijeliti mu udes među licemjerima, ondje će biti plač i škrgut zubi. Tako Isus. Ovdje je bitno zastati kod ideje da čovjek najčešće griješi i čini zlo onda kada ga nitko ne vidi, kada nema gospodara blizu. Tada je čovjek u napasti iskoristiti svoj položaj, korumpirati sebe i odgovornost koja mu je povjerena, misleći da se to nikad neće saznati. On svjesno zna da krši zakon, da izigrava povjerenje, da čini zlo i igra na onu kartu: neće me nitko uhvatiti ako nitko ne sazna, ja sam uspio. Gdje je izvor i rješenje za korupciju o kojoj gotovo svakdano slušamo u medijima, osobito vezano uz osobe na važnim položajima, u vlasti i ekonomiji? Je li doista baš sve u domeni zakona, pa ako je efikasna policija, zakoni i institucije rade svoj posao, lako ćemo iskorijeniti korupciju? Nećemo. Čovjek je vrhunski domišljato biće, a kad se ljudi udruže, onda su još učinkovitiji. Nema tog savršenog mehanizma kontrole u nijednoj državi ili u sustavu koja to može savršeno odraditi. Tako je i u svim segmentima života, prijevari u braku, ponašanju za volanom na cesti. Korupcija se rađa i iskorjenjuje u domeni ljudskoga srca i duha. Zato Isus upozorava svoje učenike da paze na svoje srce, da budu budni i onda kada ih nitko ne vidi, da ima bitnija, viša i veća instanca od zemaljskoga gospodara i vlasti, a to je Bog. Kršćanin će se u životu ravnati ne prema onome, glavno da me nitko ne vidi i uhvati, nego prema onome da Bog sve vidi i zna i da je njegov sud zadnji.